Konferencija Budućnost poljoprivrede, digitalna i zelena rješenja počela je danas u Središtu za cjeloživotno učenje u Travniku. Konferencija je dio projekta SOFI i traje do 17. novembra. Središte za cjeloživotno učenje konferenciju organizuje u saradnji sa Veleučilištem u Križevcima i Udrugom za ekonomiju zajedništva iz Križevaca s ciljem predstavljanja ključnih aktivnosti i postignuća projekta. Ova konferencija posvećena promociji zelenog obrazovnog programa za poljoprivrednike koji potiče ekološki održive prakse u poljoprivredi. Poseban naglasak stavljen je na financijsku pismenost poljoprivrednika kao i na doprinos pozitivnim klimatskim promjenama kroz obrazovanje i primjenu ekoloških praksi. SOFI projekat se bliži kraju i kroz ovu konferenciju u Travniku zajedno s partnerima u SOFI projektu Inicijativa za pametnu ekološku poljoprivredu predstavili smo sudionicima konferencije zeleni obrazovni program, web platformu SOFI for Agri i predstavili smo klimatski akcijski plan za Travnik s fokusom na poljoprivredu. Bila je ovo izvrsna prilika da direktno komuniciramo sa udrugama, udruženjima poljoprivrednika, zadrugama i da napravimo umrežavanje koje danas osnažuje svakog pojedinca u poljoprivredi. Nadam se da će ovaj projekat sa svojim aktivnostima imati misiju i buduće ovdje u Travniku kako bi osnažili selo, to jest život na ruralnim područjima. Tokom konferencije biće predstavljena i nova web platforma sofiforagri.com koja pruža poljoprivrednicima iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske prostor za razmjenu znanja i iskustava iz područja ekološke poljoprivrede i prirodnog vrtlarstva. Osim toga, predstavljanje klimatskog akcijskog plana za Travnik, treća glavna aktivnost projekta SOFI koja će dati smjernice za prilagodbu klimatskim promjenama u poljoprivredi. U sklopu konferencije održava se i okrugli stol na temu izazovi i mogućnosti digitalne i zelene poljoprivrede u ruralnim područjima na kojem će stručnjaci, poljoprivrednici, predstavnici lokalnih zajednica razgovarati o trendovima, izazovima i inovativnim rješenjima u ruralnim poljoprivrednim zajednicama.